su Kordiljevski Indijanci? Gdje su i kako živjeli? A, saznaćete ako budete pažljivo slušali ovu moju pjesmu o njima. O Dani Božanskoj rijeci, Inke Maje i Jaseci. A danas gdje je Meksiko slavni, Asteci su bili glavni. Ako do sad niste znali, najviše je Maja u Gvatemali. Inke su kogorske vile naselile Peru i Čile. Same.